EX30, malije SUV marke Volvo, a predstavljen je kao odgovor rastućoj potražnji za električnim vozilima ovog tipa. U prvu ruku on se ističe svojim skandinavskim dizajnom i kompaktnim dimenzijama, a kao najmanji model u ponudi marke, cilja na širok spektar vozača. To su prije svega oni koji žele električno vozilo koje je jednostavno za korištenje u gradskim sredinama, ali nudi i dovoljno dometa za duža putovanja. Vanjski dizajn EX30 odražava Volvo filozofiju s naglaskom na minimalizam i profinjene linije. Prednji dio vozila krase prepoznatljiva LED svjetla i jednostavna ali elegantna maska, čime Volvo ostaje vjeran svom prepoznatljivom dizajnerskom jeziku. Iako malen EX30 zadržava robustan izgled koji je istovremeno funkcionalan i atraktivan. Upravo to čini ga privlačnim izborom za vozače, koji žele sofisticiran automobil kompaktne veličine. Sve navedeno omogućava mu veću agilnost i lakše manevriranje u uskim gradskim ulicama. Jedinstvena boja dodatno ističe njegovu estetiku, dajući mu suvremen i prepoznatljiv izgled. Interijer je vrlo promišljen, te napravljen s ciljem da pruži osjećaj prostranosti i udobnosti unutar svojih dimenzija. Kabina je opremljena recikliranim materijalima, uključujući plastiku i aluminij. Dizajn je minimalistički, s naglasom na funkcionalnost i čiste linije, dok vozaču i suvozaču nudi prostran i ergonomski raspoređen prostor. Tehnološki aspekt uključuje veliki središnji zaslon osjetljiv na dodir, koji upravlja infotainment sustavom i omogućava jednostavan pristup funkcijama vozila. Dizajn kabine je moderan i prilagođen svakodnevnim potrebama, ali nudi i osjećaj luksuza koji se očekuje od ove marke. Što se tiče same vožnje, Volvo EX30 nudi glatku i stabilnu vožnju, zahvaljujući izvrsno podešenom ovjesu i niskom težištu, koje pruža baterija smještena ispod poda. Uz električni pogon vožnja je tiha i učinkovita, idealna za gradske i međugradske uvjete. Sustav jedne papučice vozaču omogućuje jednostavno upravljanje brzinom i usporavanje, čineći vožnju ekonomičnijom i sigurnijom. Za dodatnu sigurnost uključeni su napredni sustavi pomoći vozaču. Sve ove značajke čine ga izvrsnim izborom za vozače koji žele sigurno jednostavno upravljivo električno vozilo. Za one koji planiraju dulja putovanja, obradovati će podatak o dometu koji iznosi 476 km. Za kraj možemo reći kako Volvo EX30 predstavlja odličan izbor za kupce koji traže kompaktno, ekološko i tehnološki napredno vozilo. Njegove karakteristike, dizajn i reputacija marke čine ga konkurentnim u segmentu malih električnih SUV-ova. EX30 stoga preporučujemo prvenstveno gradskim vozačima i obiteljima koje traže praktično vozilo s ekološkim prednostima, kao i ljubiteljima naprednih tehnologija i naravno minimalističkog dizajna. Njegova kombinacija prostranosti, okretnosti i sigurnosnih značajki čini ga idealnim za svakodnevnu vožnju, dok visok domet i impresivne performanse omogućuju i duža putovanja bez mnogo brige o punjenju.